Ako vam otiče samo jedna noga, nemojte odmah misliti da je to samo radi toga što ste dugotrajno sjedili ili stajali. Postoji veliki broj razloga zašto imate otečenu jednu nogu, od super jednostavnih razloga do jako ozbiljnih. Zato ću vam u današnjoj emisiji dati 7 glavnih razloga zašto vam otiče jedna noga, a broj 1 je daleko najopasniji razlog. Broj 7 zašto vam otiče noga biti će dugotrajno sjedanje ili stajanje. To je posebno važno za žene nakon 50. godine života koje mnogo vremena provode na nogama, rade stojeći, dugo sjede na poslu ili putuju automobilom, autobusom. Zbog djelovanja gravitacije krv i tekućina lakše se zadržavaju u donjim dijelovima tijela, pa gležnjevi i stopala mogu početi oticati. U takvim situacijama češće otiču obje noge, ali ako je na jednoj strani venska cirkulacija slabija, a postoje proširene vene ili stara ozljeda, jedna noga može biti puno otečenija. To je super jednostavna situacija za shvatiti. Situacija broj 6 koju ja svakodnevno vidim u svojoj praksi kada liječimo osobe koje imaju oteknute nogama, biti će naravno ozljede koju imate. Možda ste iskrenuli gležanj, možda ste preopteretili koljeno, istegnuli mišić, lista ili napravili nezgodan pokret kojega se čak ni ne sjećate. Kod ozljeda dolazi do lokalne upalne reakcije i nakupljanja tekućine u tkivu. Tada obično postoji bol na određenom mjestu, osjetljivost na dodir, bol pri pokretu, modrica ili jasna povezanost sa fizičkim opterećenjem. Međutim, postoji važna zamka. Bol u listu nije automatski samo mišić. Ako se bol pojavila bez jasne ozljede, a uz nju postoji oticanje jedne noge, toplina kože i promjena boje, tada treba razmišljati i o mogućem problemu, naravno sa venama. Problem broj 5 koji se jako često javlja, i sad tu dolazimo do puno ozbiljnijih situacija, biti će vezano sa kroničnom venskom insuficijencijom. Veliki broj osoba ima poremećenu vensku cirkulaciju u nogama, imate proširene vene, kroničnu vensku insuficijenciju, ovo je jedan od najopasnijih razloga zašto imate otekline u nogama. Jer proširene vene su vrlo česte kod žena, osobito nakon 50. godine. Nakon trudnoće, dugogodišnjeg stajanja na poslu ili kod osoba koji imaju nasljednu sklonost slabijim venama. U venama nogu nalaze se mali zalisci čiji je zadatak pomoći krvi da se vraća prema srcu. Kada ti zalisci oslabe, dio krvi počinje se vraćati prema dolje i zadržavati u venama. Tada se mogu pojaviti otečene gležnjevi, osjećaj težine u nogama, zatezanje, noćni grčevi, vidljive provišene vene, svrbež i promjena boje kože, jako ozbiljna situacija. Broj 4, uzrok zašto imate otečenu samo jednu nogu, biti će jedna jako opasna situacija koja se naziva poremećenje limfnog sustava. Naš limfni sustav je jedan od najvažnijih sustava našega tijela, ide kroz cijelo naše tijelo, specijalno vezan za naše noge. Limfni sustav možemo zamisliti kao prirodni drenažni sustav organizma i njegova zadaća je skupljati višak tekućine iz tkiva i vraćati je u cirkulaciju. Ako su limfne žile oštećene ili blokirane, tekućina se počinje zadržavati u nozi i u početku otok može biti mekan, a kasnije koža i potkožno tkivo mogu postati deblji i tvrđi. Limfni edem se može pojaviti nakon određenih operacija, liječenja tumora, infekcija, trauma i drugih stanja koji zahvaćaju limfni sustav. I zato je nenormalno bitno shvatiti koji je glavni uzrok vaših otečenih nogu, a ne napamet sami sebe liječiti preko interneta ili još najčešće idete kod velikog broja specijalista, liječnika, doktora pa tražite 2 godine zašto su vam otečene noge i liječite potpuno pogrešno. Dakle, ključ je shvatiti da vidimo što je uzrok, da ga onda možemo pravilno liječiti. Idemo dalje. Uzrok broj 3 će biti upala infekcija. Ako je jedna noga otečena, crvena, bolna i izrazito topla, jedan od mogućih razloga može biti infekcija kože ili potkožnog tkiva. I ponekad se može pojaviti povišena temperatura, slabost ili loše stanje. Međutim, crvenilo i toplina nisu specifični samo za infekciju. Slični simptomi se mogu pojaviti i kod problema sa dubokim venama. Zato se ne smije zaključiti što se događa na temelju izgleda kože. Važno je pitati kada je oteklina počela, je li nastala naglo ili postupno, postoji li bol u listu, je li noga toplija od druge,
Ili osoba nedavno putovala, bila nepokretna, imala operaciju, ozljedu ili neku drugu ozbiljnu bolest i tu dolazimo do one situacije kada veliku ulogu u vama i vašem liječenju mora biti vrhunski medicinski stručnjaci koji najčešće imaju desetke godina staža sa pacijentima rada, međutim mi nažalost ja u svojoj ordinaciji to praktično nikada ne vidim jer u najvećem broju slučajeva obilazite silne liječnike, noge su sve otečenije, a ovo je jedan od glavnih uzroka. Idemo dalje, uzrok broj 2 će biti poremećaj sa cirkulacijom. I u mojoj ordinaciji pacijenti često mi govore imam slabu cirkulaciju. Međutim, to može značiti nekoliko sasvim različitih stvari. I problem može biti i u venama, i u arterijama, i u limfnom sustavu. I kod venskog problema krv se teško vraća prema srcu i zato se tekućina lakše zadržava u nozi. Kod arterijskog problema smanjen je dotok krvi prema tkivu. Ako jedna noga postaje izrazito hladna, blijeda ili plavkasta, ako se pojavi nagla bol ili jak gubitak osjeta, to obično nije slaba cirkulacija. Zato nije dobro svaku otečenu nogu automatski masirati, grijati ili pokušavati izbaciti vodu iz organizma i onda kada u svu tu situaciju uzmete da pijete jako velike količine kemijskih lijekova, možete piti jedan kemijski lijek dnevno, možete piti 10 kemijskih lijekova dnevno i onda imate otečene noge. Veliki broj kemijskih lijekova koji uzimate imaju kao nus pojavu povećano oticanje noga i zadržavanje tekućine u vašem tijelu. Zato vodite računa uz lošu cirkulaciju, veliko pijenje zapravo kemijskih sintetskih lijekova, duži vremenski period, specijalno one koje uzrokuju otekline nogu mogu biti glavni razlog zašto imate problem i jedna najopasnija situacija će biti broj 1, će biti duboka venska tromboza. I ovo je najvažniji dio današnjeg videa. Duboka venska tromboza znači da se u dubokoj veni, najčešće u nozi, stvorio krvni ugrušak. Jedan od tipičnih znakova može biti naglo oticanje samo jedne noge. Uz to se može pojaviti bol ili osjetljivost u listu ili bedru. Osjećaj napetosti, toplija koža, crvenilo i druge promjene boje kože. Problem je u tome što tromboza ne mora uvijek dati dramatične simptome. Kod nekih ljudi simptomi mogu biti blagi, a ponekad gotovo neprimjetni. I najveća opasnost nastaje ako se dio krvnog ugruška odvoji i krvotokom dođe do pluća i onda osobe da dobivaju plućnu emboliju, kasnije osobe mogu dobiti srčani i moždani udar. Ovo su najopasnije situacije koje se danas događaju i ljudi mogu umrijeti u nekoliko minuta i nažalost ljudi umiru upravo radi ove situacije. Ovo su 7 glavnih uzroka zašto vama zapravo otiču noge. Što je najvažnije zapamtiti? Jedna od najvažnijih stvari koju želim da zapamtite jest da nije isto ako vam navečer blago oteknu oba gležnja i ako vam iznenada značajno otekne samo jedna noga. Ako su obje noge postupno otečene, posebno navečer, češće razmišljamo o kroničnim problemima poput venske insuficijencije, određenih bolesti srca, bubrega, nuspojava lijekova ili drugih sistemskih uzroka. Ako je jedna noga naglo veća od druge, posebno ako postoji bol u listu, toplina ili promjena boje kože, tada treba biti jako oprezan. Još jedna velika greška koju ljudi rade jest da odmah krenu uzimati čajeve za izbacivanje vode, diuretike, vitamine, minerale i različite prirodne pripravke koje su pronašli na internetu. To je jedan od jako opasnih pristupa i reći ću po 1000 puta svi vi koji me pratite, molim vas ne smijete postajati sami sebi liječnici putem gledanja mojih videa ili možda stotine drugih video zapisa. Vi morate danas znati, moji dragi gledatelji, danas postoji, posebno u zadnjih godinu dana, tisuće i tisuće lažnih doktora na internetu koji su stvoreni umjetnom inteligencijom. I onda imate velike prevarante koji stvaraju te video zapise uz pomoć svojih sustava umjetne inteligencije i onda vi danas vidite stotine i stotine informacija lažnih doktora koji vama daju informacije kako da liječite otekline na nogama. I šta onda vi radite? Onda slušate takve doktore i liječnike koji uopće nisu niti doktori, niti liječnici, niti su stručnjaci. I onda sami sebe počinjete liječiti. Vidite da vam vaši liječnici vam ne pomažu i onda tražite savjete putem interneta. Ja ću vam reći 100% iz moje svakodnevne prakse. Što više sami sebe liječite, puno je veća šansa da rapidno pogoršate svoje zdravlje. Ja vam radim s pacijentima 26 godina, a u medicini sam 35 godina. I 35 godina rada, izučavanja i koji dan danas nevjerojatno puno radim, nije dovoljno da sve shvatim. Kako vi možete onda sami sebi, nakon što ste pogledali 5 ili 10 video zapisa, izliječiti svoje bolesti? I što se događa? Napravite potpunosti suprotno. Pogrešan prirodni lijek u pogrešnoj dozi, u pogrešno vrijeme, sa još 100 drugih problema, još rapidnije pogoršava vaše zdravlje. Zato svima vama
koji imate otečene noge, koji imate teške kronične bolesti, nazovite moju ordinaciju jer vam desetljećima radim specijalne programe prirodnih liječenja i nutricionizma za moje pacijente u kombinaciji sa supermodernom medicinom, specijalnom fizikalnom terapijom i rehabilitacijom. I da prestanete uzimati kemijske sintetske lijekove, sami sebe liječiti, a vama je sve više gore, nazovite mi iz bilo kojeg kraja svijeta, ja ću vam drage volje pomoći. I zato ću vam još na kraju video zapisa preporučiti. Obavezno pogledajte ovaj video zapis ovdje pored mene. Ovaj mali kvadratić vam označava moj drugi video koji sam napravio nekad prije, vezan je za najvažniji vitamin za smanjivanje oteklina u vašim nogama. Obavezno ga pogledajte da dobijete još više informacija o prirodnom liječenju i prepoznavanju ove teške bolesti. Hvala što me pratite me i dalje. Vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav.